fare pipa di sigare, un smirao se reko ne jedan kage sigare. Umirovljeni policajac Laza upozorava, riječ je o složenom slučaju nalik na ubojstvo Lukerica. Biće tu veliki problema, po mom mišljenju, da se utvrdi ko je kriv i ko je koliko kriv. Naime, na osnovu informacija koje su meni dostupne iz medija, vidljivo je da je on najprije pretučen, pa je onda ostavljen tamo na cesti ili je sam pao. Za sada se zna da je policija privela dvojicu punoljetnih napadača iz gradišta. Treba će se utvrditi ko je sve sudjelovao u tučnjavi. Koliko vidim, bilo ih je više. Dakle, ko je sve sudjelovao u tučnjavi i ko je na koji način sudjelovao u tučnjavi. Ko je zadao koji udarac, ko je zadao ključni udarac. U ponoć se u gradištu isključuje javna rasvjeta. Prošla je ponoć kad je naišao automobil. Vozač koji ga je pregazio odmah je nazvao hitnu pomoć i policiju. Pitanje je da li je ovaj vozač uopće mogao njega vidjeti. Možda je on mogao i zaustaviti vozilo. Možda je on kretao se nedozvoljenom brzinom. Je li Miroslav izdahnuo od batina ili od gaženja automobilom, tek treba utvrditi. No baš kao u slučaju suđenja za ubojstvo Luke Rica, javnost će biti i zadovoljna i nezadovoljna. Zadovoljna je će ubojica ili ubojice na sud, nezadovoljna jer će kazne za ubojstvo biti malo. Nažalost, takav je zakon.